Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima. Nema pomaka u pregovorima vlade i sindikata učitelja i zaposlenih u srednjim školama, pa se štrajk prosvjetara i dalje nastavlja. Iz sindikata kažu da nisu dobili odgovor na pitanje kada će biti razgovor o koeficijentima, te da nisu imali razloga za nastavak razgovora s predstavnicima vlade. Podršku im daju i profesori u visokom obrazovanju, pa će se tako štrajk na fakultetima održati sutra 30. listopada. Najavljen štrajk za srijedu ponovo, znači to je isto neka vrsta cirkularnog štrajka. Ono što bi naglasio jeste da je štrajk ne nastavnog osoblja, a nastavno osoblje je podrška. Naime, mi pokušavamo i podržavamo naše kolege da se njihova, znači, koeficijenti i sve ostalo usaglase sa svim ostalim službama u Republici Hrvatskoj. Da ne bude te razlike, pa se onda ne mali broj puta ista radna mjesta po lokalnoj i regionalnoj samoupravi, državnoj i javnoj znaju biti, znači, za isto složenost posla značajno različite plaće. Policijski službenici Policijske uprave Brodsko-Posavske za vikend su zabilježili 17 kaznenih djela, od kojih je većina bila imovinskog karaktera. Evidentirano je i 11 prometnih nesreća, a uz redovne aktivnosti policija je u nedjelju sudjelovala i u nadzoru ugostiteljskih objekata. U nedjelju u ranim jutarnjim satima obavili su nadzor nad nekoliko ugostiteljskih objekata na području Slavonskog Broda. U nadzoru je pronađeno nekoliko paketića s drogom, točnije amfetaminom, kokainom i marihuanom. Što se tiče turističkih inspektora, oni su prilikom nadzora utvrdili 3 prekršaja iz zakona o ugostiteljskoj djelatnosti, a carinski službenici su utvrdili 2 prekršaja iz općeg poreznog zakona. Negdje oko 2 sata iza ponoći u jednom od nadziranih ugostiteljskih objekata 43-godišnjak je remetio javni red i mir vikom i galamom, ali vrijeđajući pogrdnim riječima policijske službenike, nakon čega je uhićen, te mu izdan optužni prijedlog zbog prekršaja iz zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. U galeriji Ružić održana izborna skupština klastera Slavonska košarica, na kojoj je izabrana i nova predsjednica klastera Melisa Škorić. A riječ je o najvećem turističkom klasteru u Hrvatskoj, koji okuplja brojne članove iz 5 hrvatskih županija. A sve s ciljem njihove bolje suradnje i povezanosti kako bi se Slavonija još bolje pozicionirala na turističkoj i gospodarskoj karti Hrvatske. Mi smo najveći turistički klaster Republike Hrvatske, trenutno 134 članice su u klasteru, tako da mogu reći, evo, 8 godina jako brzo prošlo, dosta toga se radilo, dosta toga se prezentiralo, promoviralo okolo i po Hrvatskoj, ali i izvan granica Republike Hrvatske. Došli smo i na prodaju portalima, tako da evo, mogu sve u svemu reći da sam zadovoljan, jer teško je danas okupiti par članica, 130 i nešto, ipak nešto posebno. Nakon odlične igre i pobjede na domaćem terenu protiv Županje, rukometaši Broda u susretu s drugom ekipom Nekseja u četvrtom kolu druge lige Isok nisu mogli ponoviti slično izdanje. Gosti iz Našica zabilježili su zasluženu pobjedu s 32-27 u utakmici u kojoj su opravdali ulogu favorita. Ekipa trenera Senada Baranje u 50. minuti došla je na 2 kola zaostatka na 27-25. Međutim, slijedi mini serija od 3-0 Nekseja koji odlaze na 30-25, te mirnu utakmicu privode kraju s konačnih 32-27. Prvo ime u pobjedničkoj ekipi bio je Domagoj Janeski s 9 golova, dok je 5 postigao Bruno Čujić. U sastavu rukometaša Broda je ponovno najučinkovitiji bio Ivan Rašić s 9 golova. Pa je, drugačija utakmica. Protiv Županje smo bili i neko iznenađenje svima, prije svega Županje, ali evo, i drugi su nas upoznali iste utakmice i danas Nekse 2, oni su danas došli pripremljeni na tu našu igru i nisu pripremili se i iskoristili su sve naše rupe u obrani, kojih je bilo, nažalost, danas dosta i, nažalost, evo, vodili su ono većinu utakmice i zasluženo pobijedili.
Do kraja dana biće pretežno oblačno vrijeme s povremenom kišom. Vjetar slabi i umjeren sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura većinom između 10 i 15 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti i hvala vam za pozornost i lijep vam pozdrav.